Nakon što je dubrovački poduzetnik Lovorko Milošević prodao svoj trgovački lanac i kupio područje bivše tvornice Ulja Radeljević, a prije toga i remizu, nametnulo se pitanje hoće li građani time izgubiti čak 153 prijeko potrebna parkirna mjesta u samoj poslovnoj zoni. Odgovore smo potražili kod direktorice Sanitata Klaudije Barčot, koja je, podsjetimo, od bivšeg vlasnika Radeljevića, tvrtke B2 Kapital, dobila pisanu obavijest o raskidu ugovora, no od Miloševića do danas nije bilo niti riječi. Znači, bio je sastanak s gospodinom Miloševićem koji zahvaljujemo što nam izašao susret. Postigli smo dogovor da smo do kraja 11. mjeseca po postojećim uvjetima na području Radeljevića. A upravo kada je riječ o uvjetima, iznosi će ostati isti kako za građane, tako i za upravu Sanitata koja je do sada plaćala zakup parkinga. Ova tri mjeseca za sad. Za nas i za građane znači ostaje isto na ova tri mjeseca. Mi smo plaćali za sad 25.000 kuna plus PDV za onaj prostor. No, glavno pitanje je što nakon ta tri ključna mjeseca. Na području grada Dubrovnika tolikog prostora više nema, pa bi građani vrlo lako mogli ostati zakinuti upravo za parkirna mjesta koja u gradu Dubrovniku vrijede poput suhog zlata. Ićemo na ovaj razgovor s gospodinom Miloševićem, ipak on ima radove na čestici, pa ćemo vidjeti u kojem obuhvatu će sve to biti, kako ćemo dalje onda nastaviti suradnju. No, svoje poslovne planove Milošević na sastanku nije htio otkrivati, pa će sudbina parkinga još neko vrijeme visiti u zraku. Nismo ni ulazili u taj vid razgovora, znači nas je zanimalo samo ostati na postojeće parceli, zakup parkinga i omogućavanje građanima da se parkiraju na području Radeljevića po uvjetima kao i do sada. Iako Milošević svoj sljedeći korak vješto čuva od očiju javnosti, unutar Sanitata pak nada umire posljednja. Mi se nadamo, govori. Sve će ovisiti od gospodina Miloševića, njegovoj projekciji šta želi na određenom prostoru napraviti. Znači, gospodin Milošević je kupio česticu s namjerom tamo nešto radi. Znači, sve će ovisiti od tome što će se na čestici konkretno raditi. Barčot dodaje i kako će interes za nastavkom suradnje s njihove strane i dalje postojati, što god da Milošević odluči napraviti na tom području. No, krajnji sud će ipak donijeti on sam na svom vlastitom zemljištu.